biti jedan mali hendikep i možda malo problematično. S obzirom da je Sigali bio jedan od najstandardnijih igrača i prošlu sezonu i zapravo ove čitave dvije ili tri godine koliko je zapravo u Dinamu. Lešković koji je imao jednu pauzu iza sebe i Benković koji nije u punom treningu. Benković koji je po meni stožerni igrač i koji je po mom mišljenju, ne, možda sam malo tu i subjektivan s obzirom da sam ga i trenirao, da je on po meni naš najkvalitetniji stoper. I nisu ove slučajne najave najvećeg transfera koji će se desiti u Dinamo. Kad vidiš ovako jednog Željka Kopića, kad vidim tebe u krajnjoj liniji, kad vidimo Zekića u Osijeku, ono što smo govorili prije jedno desetak minuta, kako trebamo vjerovati u hrvatski nogomet, kako trebamo vjerovati u hrvatsku struku, stvorio se jedna kritična, pozitivna priča mladih trenera koji dolaze. Pa zašto ne? Ja mislim da imamo realno pravo vjerovati u to. Radimo dovoljno i mislim da radimo kvalitetno. Dosta se zna, mi smo često slučajeva bili sami sebi najveći neprijatelji i sami sebe najmanje cijenimo. Zašto da sami sebe ne cijenimo? Mislim da trenerski kadar u Hrvatskoj je dosta širok i dosta kvalitetan. Naravno da se i tu treba klasificirati određene grupe. Međutim, svaki trener radi na sebi, svaki trener ulaže u sebe i svaki trener gaji neku svoju filozofiju i to tako treba biti. Ja mislim da hrvatski treneri se nemaju čega sramiti i trebaju samo vjerovati da će doći njihova prilika.